Karita Splitsko-Makarske nadbiskupije proslavio je svoj dan. Tom je prigodom otvorio vrata novo uređenog blagovališta u Splitu. Stvorili smo njih kutak za jutarnje druženje. U našem novo otvorenom blagovalištu imamo i kutak dnevnog boravka gdje se mogu zajedno pokupiti kao čaj, zajedno se potružiti, popričati. Također smo i otvorili pitanje njihova održavanja i higijene, koje je najčešće problem naših korisnika, jer nemaju uvjete koji su stvoreni da se mogu normalno tuširati i držati do svoje higijene. I to nam je ono što nam je uistinu bio prioritet, da to, taj vid njihove dostojanstveni podržavamo i mogu se naći otuširati. Tu su kolegice koji su dostupni za popričati, za razna druženja, na kraju krajeva da jednostavno budu prihvaćene u sredini u kojoj se nalaze. Po topli obroku Karita Splitsko-Makarske nadbiskupije svakodnevno dođe i do 150 korisnika, dok se na godišnjoj razini podijeli preko 50 tisuća obroka. Uz topli obrok imaju i prehramene artikle, mes mliječne proizvode i mesne voće, povrće i sve ono što mi dobijemo iz naših donacija s ciljem da svi ti ljudi kojima nažalost to je jedini topli obrok u danu, da kad nešto ponesu u kuću da imaju nešto i za večeru. U blagovalištu u Splitu se podijeli otprilike do 150 obroka, kao što sam rekla. Međutim, mi imamo i blagovalište u Omišu gdje se svakodnevno podijeli do 40 toplih obroka. I kolega je tu koji dostavlja na kućna adresa svim onima koji nisu fizički ne mogu prisustovati i podijeli. Novo uređeni prostor koji se prostire na 150 kvadratnih metara obnovljen je uz potporu Splitsko-Makarske nadbiskupije i Hrvatskog karitasa, te će svakako biti sigurno utočište građanima koji već sada tu dolaze. Mi stalno o tome govorimo da u Hrvatskoj postoji 17 biskupijskih i nadbiskupijskih karitasa s preko 1200 župnih karitasa. Kad to pogledate, to je jedna mreža dobra gdje crkva nastoji vrlo brzo, vrlo konkretno prepoznati potrebite ljude i na odgovarajući način unutar svojih mogućnosti pomoći. Ovo što danas e, gledamo i čemu svjedočimo u Splitu, to je jedan iskorak e, prema uslugama koje Caritas kao najljepše lice crkve nudi građanima Splita i ove okolice da u jednom Izvanredno opremljenom blagovalištu, blagovaonici i pučkoj kuhinji može pružiti koru kruha, topli obrok onima kojima nije dostupna hrana. Odgovor je to crkve na rastuće siromaštvo koje sve više vidimo oko nas. Nažalost, često siromaštvo i nije samo ono ekonomsko. Kad govorimo o siromaštvu, onda govorimo o socijalnim skupinama, dakle o mentalnom siromaštvu, obrazovnom siromaštvu, o siromaštvu nejednakih mogućnosti gdje naši mladi već od početka ne mogu stasati kao i drugi onda i na tržištu rada i obrazovanja kasnije nisu u istim prilikama i tu crkva isto tako pokušava dati odgovor putem stipendiranja đaka studenata da onima kojima možda te mogućnosti stipendija nisu na dohvat ruke a nalaze se u socijalnim kategorijama, da im evo pomognemo, da i onda oni stasaju i ono što je vrlo bitno, prekinemo začarani krug siromaštva. Iza sa Splitsko-Makarske nadbiskupije nalazi se 53 godine organiziranog djelovanja. Kako istaknuo nadbiskup Zdenko Križić, koji je blagosovio nove prostorije, Karitas je nešto bez čega crkva ne ide. Jer to je poslanje i crkve, prije svega siromasi. Koliko uspijevamo? Sigurno da ne toliko koliko bi trebali. Ali činimo koliko možemo svako u svojoj sredini e, i na način e, kakva je sredina. I, I to činimo. I to moramo činiti. To, rekao bih, nije nekako naše dijelo milosrđa. To je naša dužnost, to je naša obaveza ako hoćemo biti vjerni evanđelju tako i Splitska, Splitski karitas, 53 godine organizirano i vidim, trude se, trude se, bore se i ravnatelj karitasa Splitsko-Makarske nadbiskupije, njegovi suradnici traže, jednostavno žele pokriti sve potrebe, iako to nije Nije moguće. Svatko od nas pozvan je pomoći onoliko koliko može, a jedinica koju mjerimo neka bude ljubav koju smo uložili.